U Slavoniji gdje sam rođen, iako mi nitko nije Slavonac, je kult pilećih krilaca. Ovdje imate jedan umak za roštilj švapski. On je kombinacija rajčice, vode, koje kakvih čudesa, čak je malo i slatkast. Ali mene su u Slavoniji naučili, ako nemate umak takav za roštilj, u kojem obavezno ide med, vi možete napraviti drugačiju kombinaciju soli, vegete, paprike crvene, slatke i ljute. Zamiješat, dobijem narančastu boju. Uvaljat svako krilce, jelte, i na tavicu, roštilj tavicu, eno je tamo vječna moja roštilj tavica. Bitno je da jako dugo stoji u pacu pileća krilca. I to vam je onda jelo 1000 puta bolje nego što naš predsjednik u birtiji žderači tamo njanjetnu. I ja sad ne mogu odoljeti prije nego što počnem peći, van je vruće, nije ugodno, ali ako ste kuhar, onda morate imati stil i stav, makar je 50. Da bi to bio stil i stav, ja ću našem predsjedniku, koji je poznati putlerofil, otpjevati jednu rusku pjesmu koja je postala himna partizana, himna španjolskih boraca i svih pokreta u Europi. Naravno, ruski je tekst, ali zamislite, čak to nije partizanska pjesma, nego pjesma ruske carske garde, ali miješaju se stoljeća, vremena, onaj ko dolazi na vlast, taj gazda. Po šumama i gorama naše zemlje ponosne idu čete partizana, slavu borbe pronose. Puška mi je drugarica, mitraljez je moj brat. Ja sam mali dezerterko koji voli na tuđi račun ždrat. Idemo.